koordinator za županiju cijelu Istarsku i za sve središnjice je Slobodan Kapor. Članstvo će se izjašnjavati za to da li je spremno ići u generalni štrajk vezano za najavljene izmjene zakona o radu, jer su one po nama, po sindikalnoj procjeni, veoma rigidne. Primjerice, moralo bi se raditi do 67 godina života, zatim fleksibilizacija radnog vremena, radnih uvjeta općenito rada, prekarni rad, povremeni poslovi, dakle čitav niz po radnike nepovoljnih uvjeta. Pod ovime svakako smatraju i 56-satno tjedno radno vrijeme i protiv toga bi se članstvo potpisima trebalo boriti. Iz sindikata na priključenje pozivaju i ostale radnike. U Hrvatskoj još uvijek nije nikad bilo generalnog štrajka. To je jedan oblik pritiska svakako na vladu, na ministarstvo rada i socijalne skrbi da odustanu od tih rigidnih promjena radnog zakonodavstva. Još nije dogovoren način na koji će se štrajk provoditi. Hoće li se odvijati van ili unutar tvrtki? Hoće li se pretvoriti u javni prosvjed? Potpisi se prikupljaju do sljedećeg petka, 24. siječnja.